Dobar dan, 8. razred. Evo danas ćemo zajedno analizirati i obraditi novi tekst iz književnosti. On se nalazi na strani 157 u narančastim čitankama i pripada usmenoj narodnoj književnosti. Nosi naziv Asanaginica. Evo ovdje na ovoj fotografiji je jedan poznati trenutak iz te balade, iz tog dijela, a fotografija je nastala na temelju opere koja je izvođena prema istoimenoj baladi. Sada ću vam pročitati jedan početni citat iz naše balade koji glasi ovako. Što se bijeli u gori zelenoj, al su snijezi, al su labudovi. Da su snijezi, već bi okopnili. Labudovi već bi poletjeli. Nit su snijezi, nit su labudovi, nego šator Age, Hasanage. On boluje u ranami i ljutmi, obilazi ga mater i sestrica, a ljubovca od stida ne mogla. Dakle, vidite da je to karakterističan stih, naziva se epski deseterac. Dakle, u jednom stihu nalazi se 10 slogova i to je tako, jer se na temelju takve izmjene slogova, na temelju takve ritmičnosti, lakše pamtio tekst i lakše su ga ljudi pamtili i prenosili s koljena na koljeno. Tekst je nastao negdje u 16. stoljeću, a zapisan je tek u 18. stoljeću. Na početku imamo ovo retoričko pitanje, na koje vi znate da se zapravo ne traži odgovor. I saznajemo da je lik Hasanaga ranjen i da ga obilaze mater i sestrica, a ljubovca nije mogla. To je zato jer je to bilo jedno jako patrijarhalno doba i majka nije mogla samo tako napustiti djecu i odlaziti u posjete ranjenom mužu. Hasanaga i Hasanaginica imali su 5 djece. Idemo vidjeti dalje. Dakle, rekli smo da je to usmena balada nastala u Imotskoj krajini u okrilju begovske bošnjačke porodice koja je tada bila dio bosanskog pašaluka, to jest najzapadnija pokrajina Osmanskog carstva. Dakle, iz tog razloga je toliko turcizama, dakle riječi iz turskog jezika, kao i sami likovi. Vidite imena, titule, Hasanaga, Beg, vidjet ćete kad budemo ušli malo dublje u problematiku. Dakle, smatra se da je ta priča nastala na temelju stvarnih događaja, a zapisao ju je talijanski putopisac Alberto Fortis. Idemo sada vidjeti što se dogodilo u baladi. Dakle, vidjet ćemo raspored događaja, to jest fabulu. Na početku ste vidjeli da je Hasanaga dobio ozljede i da leži negdje ranjen. Međutim, dok je tako ležao ranjen, njegova žena Hasanaginica nije ga niti jednom posjetila jer to nije bilo primjereno. Evo, to vam sve govori o položaju žena u to doba. Međutim, on se naljutio i poslao je ženi poruku da ga ne čeka na dvoru te da se vrati svojoj majci. Ona ga je ipak čekala i nadala se da će se on predomisliti, no on je po dolasku tjera sa dvora. U tom trenutku pojavljuje nam se novi lik, Beg Pintorović, koji unatoč njenoj želji ugovara brak sa imotskim kadijom. Dakle, on je tu brzo našao neko novo rješenje, smatra se da je možda sam vidio nekakve prednosti za sebe u tom ugovorenom braku. Međutim, Hasanaginica dalje pati jako za svojom djecom i moli kadiju, piše mu pismo, da kad budu prolazili svatovi kraj dvora, da joj na glavu stavi veo, da je njezina djeca ne prepoznaju. Već u sljedećoj strofi oni prolaze kraj Hasanagičinog bivšeg dvora i djeca ju odmah prepoznaju i dotrče do nje, tada ih ona daruje. I to je ona fotografija s početka ove prezentacije.
No, Hasan Aga, vidjevši njihov susret, surovo dobacuje: Hod te amo, sirotice moje, kad se neće smilovati na vas majka vaša srca arđanskoga. Asanaginica u tom trenutku umire od bola i nepravde gledajući svoju djecu. Što vidimo u citatu, usput se je s dušom rastavila od žalosti gledajući sirote. Dakle, Hasanaginičina patnja u tom trenutku je bila prevelika i prejaka i ona umire. Evo, sad idemo vidjeti još malo što je to balada i koja su joj obilježja. Dakle, rekli smo da je to lirsko-epska pjesma sa tragičnim završetkom. Tragični završetak ste vidjeli. Koji je lirska obilježja su osjećajnost, slikovitost i ritmičnost. Spomenuli smo dakle, da je tu prisutan ritam zbog vrste stiha, da jako puno slikovitih figura i jako puno osjećajnosti. Vidjet ćete čitajući baladu koliko su dobro oslikani Hasanagičini osjećaji patnje naspram razdvojenosti od djece. I epska obilježja su ta što u ovoj baladi imamo likove, radnju, vrijeme i mjesto radnje i fabulu. Evo, vi ćete za zadaću odgovoriti zašto je Hasan Aga ljutit. Je li to zato što je ranjen, zato što je Hasanaginica nije došla u posjet, zato što nije vidio djecu, zato što nije u svojoj kući. Dopunit ćete 2 rečenice. Tko dolazi po Hasanaginicu i za koga se mora udati. Zaokružit ćete slovo ispred točnog odgovora, kako završava ovo djelo. Zatim ćete, iščitavajući baladu, dopisati stalne epitete uz riječi ljubi, majko, knjiga, noži, kao što je u primjeru prikazano rane ljute, gora zelena. I jedno, možda najzahtjevnije pitanje, vaše jedno mišljenje, što mislite o Hasanagičinoj sudbini? Dakle, je li se moglo spriječiti, zašto se dogodilo, tko je kriv, tvoje neko mišljenje u par rečenica. Evo, to bi bilo sve za danas. Čekam vaše odgovore i doviđenja.